Izrael je tokom posljednjeg napada na Iran u oktobrove godine izveo udar na određeni segment nuklearnog programa Irana, izjavio je premijer Izraela Benjamin Netanjahu tokom obraćanja u knessetu Izraelskom parlamentu. A to nije tajna, o tome se zna. Postoji određeni segment nuklearnog programa na koji je izvršen udar tokom napada, A rekao je Netanjahu, ne precizirajući koji je tačno objekat biometa netanjahu je naglasio da bi iran ukoliko razvije nuklearno naoružanje predstavljao ogromnu prijetnju ne samo po postojanju države izraela već i po mogućnosti uspostavljanja mira sa susjednim zemljama Iran je 1. oktobra po drugi put u istoriji izvršio masovni raketni napad na Izrael, nazivajući ga činom samoodbrane. Izraelska vojska izvijestila je da je lansirano oko 180 balističkih raketa, od kojih je većina presretnuta. Videozapisi na društvenim mrežama zabilježili su posljedice padanja projektila u različitim dijelovima Izraela. Iranski izvori tvrdili su da su rakete pogodile izraelske vojne objekte, dok su izraelski zvaničnici štetu opisali kao minimalno. Zvanična predstavnica Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova izjavila je da je administracija američkog predsjednika Joe Bidena potpuno podbacila na Bliskom istoku, pokazujući nesposobnost u rješavanju regionalnih kriza. Njena reakcija uslijedila je nakon iranskog raketnog napada na Izrael.